Hrvatsko društvo likovnih umjetnika Istre ovih je dana uručilo donaciju umjetničkih radova Općoj bolnici Pula. Donacija se sastoji od više od 40 umjetničkih radova koji će, kako se moglo čuti prilikom primopredaje, uvelike doprinijeti stvaranju pozitivnog i vedrijeg okruženja prilikom dolaska u objekte bolnice. Članovi HDLU-a Istre, predvođeni predsjednikom društva Ivanom Marinom, donaciju su uručili ravnatelju Pulske bolnice Andreju Anđeliniju. Odlučili smo se da mi Istrijani doniramo bolnici na kojoj smo jako ponosni i koja nam puno znači, damo svoje radove, to je 40 autora. Ova naša odluka da doniramo Općoj bolnici Pula, na kojoj smo naravno jako ponosni, je sigurno možda najbolje mjesto gdje će naši radovi biti vidljivi, upravo iz tog razloga što umjetnost ima tu svoju jednu posebnu, fascinantnu osobinu da prostore stvara plemenitijim, harmoničnijim, a i ona isto tako ima jednu strašnu, nevjerojatnu osobinu da obrazuje neosjetno, dovoljno je samo naše prisustvo. Ravnatelj bolnice zahvalio je članovima i vodstvu HDLU-a Istre na njihovom plemenitom činu, naglasivši kako im je čast što su za donaciju odabrali baš Pulsku bolnicu. Vrijednost donacije je preko 12.000 eura, što je jedna posvemašno lijepa brojka, tako da zahvaljujemo na tome. A ono gdje ćemo iskoristiti te slike, pokušat ćemo ovu bolnicu malo i izunutra oplemeniti, malo dati toplinu, pogotovo u prostorima gdje naši pacijenti borave. Kako znate, tu smo već 4 godine na ovoj lokaciji i pokušavamo svim načinima tu bolnicu malo izunutra oplemeniti, uljepšati, da našim pacijentima ipak, koliko god je teško, ipak bude lijepo u ovim zidovima. Pulska bolnica i HDLU Istre planiraju nastavak suradnje te je najavljeno oslikavanje vanjskih zidova bolnice koji će zasigurno doprinijeti vizualnom identitetu bolnice.